Draga braćo i sestre, dragi hodočasnici, štovatelji kraljice mira, Isusovi prijatelji, proroci po svome habitusu ili okružju djelovanja su oni koji ne predviđaju magijsku budućnost, nego su proroci oni koji prizivaju ljude na promjene, obraćenje i duhovnu ozbiljnost. Zapravo čovjeka pokušavaju proroci iznova rađati u istini, jer kad se nametne laž kao princip života, tada zlo kraljuje ljudskim dušama, a onda i sustavom i cijelim čovečanstvom. Prorok je navjestitelj istine, za koju je spreman podnijeti svaku kritiku, svako izrugivanje, pa i vlastiti život dati. Danas ovaj prorok Jeremija, što mi je žarka želja da s vama razmotrimo, govori kako je to teško. I jasno kaže: čujem klevete mnogih, čujem klevete mnogih, užas odasvud, prijavite, mi ćemo ga prijaviti. Dakle, dok on navješta istinu, dok diže glas za one koji su ušutkani, njemu rade o njegovom dobrom glasu, šire klevete. Kleveta je zapravo namjerno iznošenje neistine o nečemu ili o drugome, i onda kad znamo da je to laž, to je teška kleveta, vrijeđanje časti i dostojanstva druge osobe, premda znamo da je u pitanju neistina, da je u pitanju laž. Današnji svijet je tu klevetu malo modernije nazvao jednim pojmom koji nam se tako baš ne čini klevetničkim, ali je u svojoj strukturi, u biti, upravo takav. To je propaganda. Propaganda određenih ideja, smjerova života, i onda kad znamo da je to izopačeno, i onda i kad znamo da nisu činjenice provjerene, i onda kad znamo da nemamo za to argumenata, i dalje propaganda čini svoje. To je svojevrsna i suvremena kleveta, propaganda. I onda u takvom okruženju propagande i klevete vapije prorok i kaže: svi koji mi bijahu prijatelji čekaju moj pad. Vjerujem da ste gotovo svi iskusili da ste nekada osjetili bol ostavljenosti od onih koji su vam bili nekada kao prijatelji, s kojima ste surađivali, radili, dijelili neke planove, snivali snove. A onda je taj lažni prijatelj čekao vaš pad da bi se on mogao možda ustoličiti ili dobiti neki interes. To prijateljstvo lažno Isus je jako dobro iskusio, ako itko on, jer je ostao ostavljen, usamljen, izdan, predan i prešućen. I to baš od onih kojima je činio najsilnija djela. Doživio je ostavljenost od onih prijatelja koji su najviše milosti od njega posredovali i dobili. Zato je govorio Martin Luther King: na kraju krajeva, dragi moji ljudi, nećemo pamtiti što su nam prijatelji rekli u životu, nego ćemo pamtiti njihovu šutnju kad su trebali progovoriti. Danas kao da nestaje hrabrosti da se založimo za ono što nam je važno, da istupimo i dignemo riječ obrane prema onima koji su, evo, klevetnički možda i napadnuti,
koje se javno izruguje, nego ćemo tada odšutjeti zbog nekog svog interesa i to će nam ljudi pamtiti. Ne što smo rekli, nego kad smo zašutjeli, a trebali smo progovoriti u obranu istine i svog prijatelja. Dalje nam kaže prorok, možda ga zavedemo, pa ćemo njime ovladati i njime se svetiti. Vidite, braćo i sestre, ta zamka zavesti stalno stoji kao ponuda. Ponuda, to je ponuda svijeta, zavesti tebe. I kada te jedanput zavedu, kada jedanput napraviš kompromise u stvarima gdje nema kompromisa, kada jedanput staviš na tržište svoje vrednote, svoja uvjerenja, svoje kršćanstvo, ti si zaveden. I koji je drugi korak? Tobom će ovladati. Tobom će ovladati, dragi moj prijatelju, dragi moj vjerniče. Tako funkcionira svijet, to su ti sinovi, kaže tame, koji su mudri od sinova svjetla, jer žele zavesti ljude različitim ponudama da te uhvate u svoju mrežu, a onda je to vladanje tvojim životom, tvojom voljom, tvojom slobodom i nasilje nad savješću. Ne dopustimo to, jer svako zavođenje je navođenje na grijeh. Kad se vozimo ispravnim putem i ono kad želimo nešto sa strane, šta kažemo? Zavedi malo. Zavedi malo sa strane. Znamo što se danas često u modernom vremenu kad se zavede sa strane događa i u noćnim satima, ali nekad i u po bijela dana. Čast, razumije se, kad odmaramo, sve se razumije na što se misli. Ali kad zavedemo sa strane, s tog puta glavnoga, tu se događa ili kriminal ili blud. Trećega nema. Vidite, braće i sestre, to je to kad skrenemo s pravoga puta, ulazimo u mrak nemorala i onoga što je sablažnjivo. Zato je jedino rješenje u ovom vremenu baš ono što kaže Božja riječ, svoju parnicu povjeri Bogu. Mi se možda nekada kao ljudi, pa onda i kao kršćani nadamo da će netko stati u zaštitu našu. Mi možemo samo konstatirati da u današnjem vremenu zakoni i sustav nijemo promatraju kako pravda u tamnici čami i ječi. Zato nam nikada neće doći ni pravda ni pravednost iz tog miljeja. Samo može doći od Boga. Zato kaže prorok, svoju parnicu, svoju muku, to što si optužen, povjeri Gospodinu. To je ono što Isus govorio, svo zlo će slagati protiv vas, izvešće vas pred suce i upravitelje naroda, e vi ćete tada dobiti milost što ćete govoriti. E to znači povjeriti svoju parnicu Bogu. Hajmo početi da Bog sređuje neka stanja, a ne mi ljudi svojim trudom, domišljatošću i nekim metodama koje uvijek ostaju nedorečene ili na pola puta, a mi razočarani. Kako divno onom psalmu, osobito ga dobro pjeva Stjepo Gleđ Markos iz Dubrovnika, valovi smrti okružiše mene, prestraviše me bujice pogubne, užad podzemlja sputiše me, smrtonosne zamke padoše na me, psalam 18. I baš u tom ozračju ovih valova, ove smrti, ovih užadi i lanaca našao se Isus od onih koji su imali jedan jedini zadatak. Vrebali su, znate što znači vrebati? Pozorno pratiti najmanji trenutak da nekoga možeš uloviti u pogriješci kao.
Vrebali su cijelo vrijeme da ga kamenuju, da ga s ove scene otjeraju. Danas vrebaju na kršćane. Danas smo mi kršćani uistinu izloženi tom vrebanju od različitih službi, tajnih službi ovoga svijeta i ako hoćete, od tužbi i službi stvaratelja nove ideologije susramlja i besramlja bez Boga. Gdje će svi oni koji budu proročki govorili biti oklevetani, biti kamenovani, a danas se kamenovanje ne vrši ovim materijalnim kamenjem, negoli medijskim linčom, javnom klevetom, sramotom koju se nikada ne može isprati, ma koliko si na strani pravde istine. Jedino je može isprati na nebesima i u srcu Gospodin. Zato je važno svoju pravdu povjeriti njemu koji je Sin Božji. Vidite li vi kako su Isusa prozivali? Ti huliš. Huliti znači kao da đavolski griješi. Huliš jer se praviš da si Sin Božji. Ako mislimo da je to nekada davno bilo, varamo se. Sada se pojavio novi jedan pokret radikalnih stanovnika u Izraelu koji hoće da se zakonski progone oni koji kažu da Isus Krist Sin Božji, jer oni kao još čekaju svog Mesiju. Vidite li vi to? Dokle danas sve to ide? Isus u tim trenucima dok mu govore da huli, što mi je vrlo važno, znate gdje odlazi? Kad su ga prozvali, kad su ga oklevetali, kad ga žele kamenovati, on odlazi na jedno mjesto. Kaže nam evanđelje, odlazi na mjesto gdje je Ivan krštavao. Dakle, odlazi Isus na mjesto gdje je i on kršten. Odlazi na mjesto gdje je Duh Sveti sišao na njega. Odlazi na mjesto gdje se čulo, ti si Sin Božji, u tebi mi je sva milina, slušajte ga. To je naša oaza. I mi kada smo raspeti u ovom svijetu, vrati se izvoru svoga krštenja, ondje gdje te Bog uzljubio, ondje gdje si osjetio da si dijete Božije, ondje gdje si primio onu bijelu haljinu i gdje se kaže, bila ti ova bijela haljina znak dostojanstva. Živi dostojanstveno u Kristu, dijete si Božije, sila Duha Svetoga je sišla na tebe. U te situacije se vraćajmo, braćo moja i sestre, na izvore svojih nadahnuća, na izvore svoje vjere, u trenutke gdje smo osjetili milost, to su te oaze, oaze gdje moramo pribjegavati da bi bili očuvani od navale i linča ovog svijeta bez duše u kojem ćemo postati Božji. Zato je ovo vrijeme, pokorničko vrijeme, osobito lijepo za ispovijed. I divno je što Papa Franjo govori svećenicima, ma sjedi u ispovjedonici, ponudi ispovijed, doći će netko. Ma doći će duša ako ti čekaš da odriješiš u ime Isusa Krista. Jer danas, ako ostane svijet bez ispovijedi, mi zapravo zabranjujemo Kristu da vrši djelo spasenja. A zabrana vršenja djela spasenja je grijeh protiv Duha Svetoga, a taj se grijeh ne može oprostiti. U svojoj knjizi Život vrijedan življenja, Fulton Sheen, veliki kardinal iz Amerike, piše o mnogima i uglavnom sljedeće zaključuje o osobama koje su se opirale ispovijedi, koji imaju teške grijehe, neki su se sramili ispovijediti, mnogi su nosili teške rane grijeha. I kada bi došlo, kaže, do trenutka da trebaju se ispovijediti, kad govori pođite se izmiriti, pođite primiti milost, jer sakrament ispovijed je sakramenat ozdravljenja, sakramenat iscjeljenja, sakramenat novoga rođenja, novo srce dobivaš. Oni bi vikali, kaže, ako postoji Bog, neka je proklet.
On to doslovno donosi iz više slučaja. Zato se danas nemojmo čuditi. Ljudi koji su suživjeli se s grijehom, njima Bog smeta. Zato je vikala ova jedna žena, neka je proklet Bog ako postoji, zato što nije bila spremna poći predati Gospodinu, a on radi grijeha došao, on radi grešnika došao, da preda svoje grijehe, da ih preda Isusu. Jer Isus je liječnik, on ozdravlja. On ozdravlja, braćo i sestre. Zato se mi predajmo, to je ta naša parnica bitna, se odvija u ispovjedovnici. To je to Božije, ja bih rekao, ne sudište, nego milosrđe. Tu je naša parnica, tu je naša pobjeda, tu je naša istina, tu je naša vječnost. Tek u ispovjedovnici gdje ti se kaže, idi, idi, nov si čovjek, dajem ti novo srce, novu dušu i ne griješi više. Dao nam Bog tu milost. Amen.